Izborniče, konačno su pali Francuzi. Čestitke. Pa evo, hvala na čestitkama. Jesu nakon mojih 5 utakmica, 10 hrvatske reprezentacije. Dobili smo zasluženo, igrali smo dobro. Svaka čast dečkima, jer nakon 0-3 Osijeku se vrat protiv svjetskih prvaka i protiv najbolje momčad u Europi. Zadnje 2 godine Danska je nešto fantastično. To može momčad samo koja ima karakter, koja ima zajedništvo, koja ima kvalitetu. I mislim da je ovo bilo sjajno. Borili smo se, parirali i dobili utakmicu zasluženo. Kolega Lugunjić vas je u Danskoj pitao nakon pobjede je li ovo početak prijateljstva gospodina Zlatka Dalića i Lige nacija. Rekli ste ako dobijemo Francuze, jeste li večeras postali prijatelj svojim natjecanjem? Pa dobro, ispada tako. Ja sam donijelo nam je puno. Donijelo je puno, samo što je taj jedan problem u 10 dana, 4 utakmice i putovanja, to je najveći problem bio za nas, ali međutim kako smo mi to odradili i pokazali karakter, što me strašno veseli, prkos, inat, ponos, borbu, to je sjajno. I sad kad pogledamo, smo u sjajnoj situaciji, 7 bodova iz 4 utakmice i sve u našim rukama. Jeste li vi dobili nove pozitivne glavobolje ili recimo da pitam ovako, siguran sam da imate nekakav svoj interni popis onih koji će sigurno u Katar. Jesu li se u ovom lipnju pojavili još neki na tom vašem popisu? Znam da nećete otkriti imena. Pa dobro, još je 6 mjeseci do Katara, međutim, ovi dečki koji su igrali danas u zadnjoj liniji su zaista istakli ne kanturu, nego tu jesu. I mislim, ja nemam nikako pravo preskočiti ih nakon ovakvih igara. I ako on nastave ovako, oni su tu. Prema tome, dobili smo zaista sjajnu grupu mladih igrača koji su se pokazali. Stanišić, Erlić, Šutalo, Juranović na lijevom boku pokazao da može. I to je to. Mislim da dečki zaslužuju, s pravom se imaju pravo nadati, a mi nemamo ih pravo za kim za to, jer ako ovako nastave, to je to. Izborniče, hvala i čestitke. Hvala i vama.